dobaran dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan Zoom. Danas mi u goste dolazi gospodin Igor Peternel, potpredsjednik Gradske skupštine i predsjednik Domovinskog pokreta Gradskog ogranka Zagreb. Razgovarat ćemo o političko-dnevnim aktualnostima, stoga ostanite s nama. U studiju pozdravljam gospodina Peternela. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pozdrav svim gledateljima. Evo, zadnjih par dana, evo, pogotovo za vikend, pa je, recimo, da je cijela Hrvatska potresena ovim strašnom nesrećom koja se dogodila, koje je sudjelovao sada već bivši ministar Banožić. U tijeku su upravo i konzultacije za imenovanje novog ministra. Ajmo, prije nego što se bacimo na to, kakav je vaš sud, ajmo to tako reći, o cijeloj ovoj situaciji? Je li to sve dobro izreagirano? Je li Banožić zaslužio biti razriješen dok je na aparatima? Dobro, svakako da je dobro odrađeno u tom smislu. Naravno da je morao biti razriješen jer imamo jednu tešku prometnu nesreću u kojoj je potpuno jasno da je ministar jednostavno usmrtio svojim vozilom nevinog čovjeka u njegovoj traci. Dakle, oko toga nema rasprave. Ko je kriv, tu nema vještačiti se može oko važnih detalja u smislu optužnice, ali nema nikakve dileme tko je uzrokovao prometnu nesreću. Znači, čovjek koji vozi svojom trakom, još tome u uvjetima magle, dakle, bilo da se radi o mjestu gdje je dozvoljeno preticanje ili gdje nije dozvoljeno preticanje, ako je i dozvoljeno, onaj ko pretječe mora znati kada može ili kada ne može. Ne može svojim vozilom usmrtiti drugu osobu. Dakle, tu se radi o sasvim sigurno, bez da se i ulazi u meritum stvari, radi se o krivnji ministra vozača i on je odmah razriješen dužnosti, što je ništa drugo Plenković nije ni mogao učiniti. A sad drugo je ove političke rasprave ili zapravo njemu na koncu konca i odgovaralo da Banožića makne. To je opet do njega. Ja uopće više tu ne bi ulazio. Koji je to po redu ministar koji je razriješen ako uzmemo dva Plenkovićeva mandata i to važnih ministara, evo, dva ministra obrane, pa ministri vanjskih poslova, pa ministri zdravstva, ministri, da ne govorimo o ovim ministrima koji su se bavili obnovom, pa ministar gospodarstva Čori. Dakle, tu je cijeli niz potpredsjednica za gospodarstvo. Dakle, nevjerojatno. I tu se zapravo pokazuje da koji su kapaciteti gospodina premijera Andreja Plenkovića u odabiru prvih suradnika. Dakle, ti svi suradnici su isključivo njegov odabir. Možda nisu samo njegov. Možda su to odnosi unutar HDZ-a koji su na koncu konca, koji njega prisiljavaju da određene ljude postavi na mjesto ministara, ali opet onda je tu stvar njegovog osobnog autoriteta. Na koncu konca sa vinkovačkim HDZ-om smo već imali prije. Problemi su bili prometni, tako je sve počelo i sa ministricom Žalac. Oko prometne nesreće, pa nije imala vozačku, pa je imala, nije ju produžila. Dakle, to je niz bizarnosti kojima smo svjedočili svih ovih godina. Ono što bi ja još tu naglasio, ja nisam za to da se sad Banožića, svi ovi ljevičarski mediji, da ga udaraju. Jednostavno, on je na podu, on je u problemima na 100 strana, on je sad zapravo u rukama pravosuđa i treba fokus javnosti okrenuti prema onome tko bira ministra, to je Andrej Plenković. Ne može iz svake afere on izaći neokrznut. Policija za sada je podigla kaznenu prijavu, kako imamo informacije, ubojstvo iz Nehaja. E sad, je li to u redu, nije to u redu, to će naravno na koncu urediti državno odvjetništvo, ali to ćemo propustiti javnim organima, sud javnosti. Evo, problem je što mi ne možemo to prepustiti. Radi se o ministru obrane, radi se o izbornoj godini, radi se o imidžu premijera Plenkovića, o imidžu HDZ-a i ovdje mi ne možemo ništa prepustiti institucijama da odrađuju, pogotovo ne u zemlji u kojoj vrlo dobro znamo da kad je
jako potrebno, onda su i institucije jako pod kontrolom izvršne politike. A sad je jako potrebno jer je super izborna godina, jer si Andrej Plenković ne može dozvoliti više dodatne skandale. Dakle, sada ste na potezu vi novinari. U vas zapravo javnost... Pritisak javnosti je očito veliki. Pritisak javnosti sad zapravo ide prema medijima da ne dozvole da se bilo što zataška. Neka bude sve pošteno, neka istraga bude poštena i neka se kaže onako kako je. Dosta je tu sad još nepoznanica. Naravno, evo, sami konkretan nalaz krvi urina, što je apsolutno po meni nevjerojatno da dva dana nakon nemamo taj nalaz. Danas bi trebao biti gotov. O to sam rekla čisto iz razloga jer naravno da će javnost pratiti, izuzetno je bitno. Nećemo se hraniti tuđom nesrećom, da se razumijemo, ali se sve češće, evo zadnjih par dana, pojavljuje ta neka fraza, može se dogoditi svakome. Ne može se dogoditi svakome. Ovo je nešto što zapravo baca sjenu i na nekakve druge činjenice. Da je ministar štićena osoba druge razine, da je ministar mogao koristiti i zapravo što bi možda to u budućnosti trebalo dati kao za nekakav primjer? Po meni bi ministar unutarnjih poslova, ministar vanjskih poslova i ministar obrane trebali biti štićene osobe prve razine. U svakoj ozbiljnoj državi to je tako, s obzirom da se radi o specifičnim poslovima, odnosno djelokrugu rada koje ti ministri obavljaju. To su nekad se to zvalo državna ministarstva. Još ako se sjećate, još u vrijeme Franje Tuđmana i polupredsjedničkog sustava, ministri tih takozvanih državnih ministarstva, tu još i ministar financija, oni su imali praktički direktne ovlasti samo i isključivo prema predsjedniku Republike, nisu imali prema predsjedniku Vlade i bile su osobe štićenosti prvog reda. Ja mislim da je to znak ozbiljnosti države i da bi to tako trebalo biti u Hrvatskoj. Nema ministar obrane što sam pomagli u, ne znam, 6-7 ujutro, ne znam gdje, sjedati u auto pa sam negdje ići bez pratnje. To pokazuje, nije sad u pitanju da li je to Mario Banožić ili to neko drugi, tu je u pitanju ozbiljnost i poštovanje hrvatskih institucija. Mislim da bi to trebalo biti štićene osobe prvog reda. A sad šta se tu događalo, kažem još jedan put, reći istraga, ali prema toj istrazi poučen iskustvima koje mi imamo života u Republici Hrvatskoj, ja već sada imam određene rezerve i kažem, uzdam se u medije da neće dozvoliti bilo kakva zataškavanja. Ne treba ništa prejudicirati, ne treba ništa pretjerivati, ali ne smije se dozvoliti niti zataškavanje. Dobro, vjerujemo da to... Nećemo reći vjerujemo, ja čak i ne volim tu frazu vjerujemo, pogotovo to se to često u medijima govori. Konzultacije su krenule već rano jutros, spominju se već neka imena. Ante Bačić je neko ime koje je izbačeno. Je li to sad nekakva... To su unutarnje stvari HDZ-a. Koga će oni sad izbaciti kao ministra? Ko bi po vama trebao sad ovo preuzeti? Ja zaista ne znam ko bi trebao. Nisam u tom sektoru. Koga će premijer Plenković izabrati? Onako je, s obzirom na vrijeme koje će tu još proteći do samog tehničkog mandata, to u principu i nije važno. Ministar je prva osoba, međutim, ako je ministarstvo dobro posloženo, ono vrlo dobro može funkcionirati, pogotovo ministarstvo obrane koje je naslonjeno na vojsku, preko državnih tajnika, preko zamjenika, preko ravnatelja uprava. Ako je to sustav postavljen da funkcionira, on funkcionira sa ili bez ministra. To pogotovo u vrijeme dok imate par mjeseci do tehničkog mandata zapravo uopće nije važno. To je više važno na nekoj načelnoj razini unutar HDZ-a za borbe oko nositelja jedinica. Dobro, to ćemo sad vidjeti do kraja ovog tjedna, ako ne do polovice ovog tjedna, bismo trebali doznati ime koga će premijer predložiti Saboru za novog ministra. A u međuvremenu ćemo naravno pratiti razvoj cijele situacije, jer eto, ne događa se baš svaki dan. Kod nas se eto svašta nešto dešava. Kod nas se svašta događa. Mi smo stvarno imali najnevjerojatniji niz različitih okolnosti u kojima su ministri odlazili. Na koncu konca imali smo mi već i situaciju gdje je potpredsjednik Vlade također sudjelovao u prometnoj nesreći, također pomagli sa smrtnim posljedicama. Doduše, ta je
nesreća bila nešto drugačijih i blažih okolnosti, jer ipak se radilo o autoputu gdje nije bilo pretjecanja, tako da nisu stvari bile toliko jasne kao u ovom slučaju. Međutim, on je preuzeo i sa takvom optužbom preuzeo dužnost potpredsjednika vlade, pa je kasnije odstupio kada je kazna zatvora bila bezuvjetna. Dakle, sve je kod nas moguće. Činjenica je da je premijer Plenković u ovom slučaju dobro odreagirao i sad ćemo vidjeti dalje što će se događati. Da, pratit ćemo to. Ajmo se mi malo baviti nekim drugim temama. Po najnovijim anketnim istraživanjima, Domovinski pokret raste već sad, pa ja bih rekla jedno godinu dana po različitim anketama. Ispred Mosta, čak je to i vaš predsjednik Penava, je na trećem mjestu, ako se ne varam, najpopularnijih političara. Čak nije očito ni naštetila ova cijela priča oko plakata. Dakle, prema medijskom pristupu nije ništa naštetilo. Jasni su očito ciljevi, jasan je smjer i to građani očito već sad prepoznaju. Pa oko tog plakata moglo je naštetiti jedino onima koji su probali naštetiti Domovinskom pokretu. Zato što, na koncu konca, kad te napadaju određeni mediji, to znači u našem biračkom tijelu da smo na pravom putu i da smo uboli pravu temu. Ono što su nas napadali, najključnije što su oni nas napadali, da lovimo političke bodove. Mi smo im na to odgovarali, barem sam ja odgovarao. Da, naravno, lovimo političke bodove. Politička stranka se prema određenim temama, određenim problemima postavlja ideološki, onako kako prema politici kakvu zastupa i pokazuje biračima kakvu će politiku zastupati ukoliko dobije povjerenje za obnašanje vlasti. Mislim da je to dužnost svake političke stranke. Dužnost svake političke stranke je da na određenim temama koje su prijeporne ili nisu prijeporne, da izražava svoj stav. Hoće li to neko nazvati skupljanjem političkih bodova ili ne, to nikoga ne bi trebalo pretjerano zanimati. Ono što je tu ključno je da su građani očigledno prepoznali da zapravo napad na Penavu uopće nije napad na Penavu. Napad na Penavu je napad na HOS. Penava je rekao, što je on rekao? On je rekao, HOS je legalna postrojba Hrvatske vojske i ove godine će u Vukovaru dobiti jednu posebnu počast da skrenemo pažnju na to i da politički, upravo to, skrenemo pažnju na to da je to legalna postrojba Hrvatske vojske čiji su pripadnici dali živote u obrani Vukovara i koje se sramotilo u istoj toj godini u Kninu. Nije im se dalo prići na prići gradu. Ove godine će dobiti počast u našoj organizaciji, dakle u organizaciji gradonačelnika Vukovara, tako je on iz toga izašao. I na koncu konca svi oni koji su protiv toga digli glas, koji to smatraju skandalom, oni zapravo smatraju skandalom samo postojanje HOS-a kao regularnog dijela Hrvatske vojske, a ne smatraju skandalom Penavu, samo se iza njega skrivaju. Idete u Vukovar? Ići ću, da, naravno. Šta očekivanja su? Očekujete mirno? Očekujem mirno, dostojanstveno, nema nikakvog razloga da bi bilo drugačije. Zbog čega? Ja, dakle, od početka nisam vidio niti jedan problem, niti u plakatu, niti u pozivu. Što je, gospodin Penava, ja ne razumijem i zapravo uopće ne mogu shvatiti kako netko može na tako jeftin način politizirati. Što je Penava rekao? Rekao je, ove godine će biti tako i tako. Svima onima koji s tim imaju problem, najbolje da ne dođu. On im nije rekao da ne mogu doći. On im ni ne može zabraniti. Nikome ne može zabraniti bilo što u ovoj slobodnoj zemlji Hrvatskoj. Dakle, on im je samo rekao, ako vas to smeta, ove godine preskočite. Zapravo, bio je vrlo jasan. One koji smeta, mogu doći, naravno, ali ako ih toliko smeta da će im to izazvati mučninu, najbolje da ne dođu. Čemu je problem? Pratit ćemo naravno i sve idući vikend. Ajmo malo razgovarati o ovim drugim aktualnim stvarima. Slučaj Agrokor doista nam može. Bavimo se sad s jako puno problema. Vratit ćemo se i na ovaj slučaj trovanja bezalkoholnim pićima i slično. Ali nekako u
pozadini skriveno i hrpa drugih problema koje nismo ni zagrebali. Agrokor je doista jedan potencijalno ogroman problem za Hrvatsku. Evo, čuli smo i da Todorić namjerava osnovati stranku, kandidirati se na parlamentarnim izborima za premijera. Kako to komentirate? Pa ja slučaj Agrokor ne mogu komentirati kao financijski stručnjak jer to nisam. I ne želim se u tom smislu upetljavati u cijelu tu priču. Mogu gledati to načelno politički i još me više zanima promatrati cijelu ovu priču medijsko-politički. Ako ste primijetili, gospodin Todorić je zapravo eklatantni primjer simbolika kako danas funkcioniraju i kako su zapravo oduvijek funkcionirali mainstream mediji. Dakle, isti su urednici praktički više manje već 20 godina. Ali je drugačija pozicija. Todorić je bio apsolutni bog. Oglašivač. Apsolutni bog kojeg se nije smjelo niti o njemu raspravljati na uredničkim kolegijima. Nakon toga, političkim igom, koji je bio svima nama koji pratimo situaciju jasan, počelo se prvo lagano ga se počelo lupkati, onda se počelo malo jače. Zatim je nastala apsolutna histerija koja je kulminirala onim lovom po Londonu i nakon toga što do čega dolazi? Do redikulizacije Todorića. Na način da on postaje zapravo smiješan čovjek kojem se izruguju i mladi novinari koji nešto bulazni o nekakvim sudovima, o odštetama. Svi su mu se u medijskim krugovima zapravo smijali. On je prošao put od Boga pa do opće smijurije u medijskim redakcijama, da bi sada, nakon ove situacije sa serijom odbačaja ovih kaznenih prijava i proceduralnim pogreškama, nedostatkom dokaza i prihvaćanjem ove tužbe u Americi, sada odjednom dolazi ponovo do repozicioniranja, jer bi danas sutra očigledno urednici shvaćaju moglo doći do potpunog obrata situacije. Dakle, tu je bilo svega, to je svima jasno. Mi se tih mjeseci i tih godina Hrvatska nije funkcionirala kao tržišno gospodarstvo. Imali smo specijalni zakon za specijalnu firmu koja je činjenica od početka sličila od njenog osnivanja na nekako državno poduzetništvo, gdje se sve događalo u talu s državom, gdje su se preuzimale firme, gubitaši, zapravo po nalogu. Meni je čak jedan dužnosnik HDZ-a je svojevremeno rekao prije nekakvih 7-8 godina, pa prije svakih izbora, Todorića smo zvali da nas spasi jedne gorke pilule gubitaša kojim nismo mogli isplaćivati plaće gdje bi radnici trebali završiti na cesti. Dakle, od početka je to bio određeni tal HDZ-a, prvenstveno HDZ-a koji je tih godina vodio državu i gospodina Todorića. I na kraju je i završilo vrlo slično na načinu na koji je ta suradnja i započela. Sad će sudovi reći što je tu sve bilo krivo, a nažalost račun ćemo sasvim sigurno platiti mi. Možemo li mi očekivati uopće takav raspad? Pa, kakve ja informacije imam, a imam pričajući s ljudima koji nešto o tome znaju, neki od njih su i radili u Agrokoru, vrlo je vjerojatno da će Todorić te arbitraže dobiti. Mm-hmm. Koliko će to utjecati na Plenkovića? I ako te arbitraže, bilo koja od tih arbitraža bude gotova i neugodna za Plenkovića prije ovih izbora, on je gotov. Tu uopće nema rasprave. To je valjda svima jasno. Ukoliko dobije izbore, a onda budu negativne po njega, i tada će biti u velikim problemima jer će iznosi sasvim sigurno biti astronomski. Da, gdje god da upiknemo tamo da. Gdje ne valja. Da, mislim, Plenković se upleo u cijeli njegov mandat. Jedino što mu ide na ruku je da može reći stvarno da je u svojih dva mandata prošao svašta. Od svjetskih ratova i korona do čuda i vrlo svinjskih kuga i ne znam šta pola od toga mu je zapravo naređeno iz Brisela da kao dio jedne globalističke priče mora
reagirati. Međutim, sam je takav put odabrao. Sam je takav put odabrao i naravno to mu se može obiti o glavu. Vidjet ćemo na koncu konca, kažem, dosta toga je imao kao negativan i nesretan zbog njega splet okolnosti, ali dosta toga je i sam kumovao. Nisam mu ja birao ministre, znao je da preuzima stranku. Ono što je njemu problem, on može reći, gledajte, ja nisam upetljan. Nisi upetljan jer ti ništa još nije dokazano i niti je išta istraženo. Ali mi svi koji ovdje živimo, vrlo dobro znamo, i vi, i ja, i gospodin kamerman, i režija, mi svi znamo da u ovoj zemlji, da u ovoj zemlji je vrlo malo ili možda ništa se ne događa spontano. Da vi možete danas procesuirati ovu rektoricu da, jer je sudjelovala u namještanju natječaja. Mi znamo da je sve uvijek namješteno. Da je nju su ulovili ili ju je neko želio uloviti iz nekog drugog razloga. Ali mi znamo da je tako i na drugom, i na trećem sveučilištu, i na četvrtom sveučilištu. Nismo baš nešto pozitivni danas. Da je to tako, a neke se ulovi, neke se ne ulovi, a i to one koje se ulovi ili koje se ne ulovi, ni to nije spontano. Coca-Cola? Gledajte, ja vam to, o tome ne mogu reći ništa više od onoga što znamo vi i ja, što nam daju mediji, činjenice. Pijete postoje Coca-Cola? Ma mislim, trenutno ne pije Coca-Cola jer trenutno se držim dalje od šećera, ali... Gledajte, činjenica jest da se kasnilo. Znači, jedne s druge strane, mislim, meni je to katastrofalno. Da smo mi dobili informacije sa zakašnjenjem i da nitko još nije postavio pitanje. Gledajte, ako je ministar Beroš znao, ako je Capak znao, ako je Andrija Mikulić kao glavni inspektor znao, ako su svi ti ljudi znali, znao je i premijer Plenković, znali su članovi vlade, znao je glasnogovornik vlade. Ako su svi ti ljudi znali da je nešto problematično i da je jednom čovjeku spaljen jednjak, onda na koncu konca postavlja se pitanje otkud njima pravo da oni tu informaciju za sebe, svoju djecu, svoje prijatelje, svoje rođake imaju, a da ja za svoje dijete nemam. Makar i 6 sati. A kamoli 3, 4 dana, tjedan dana. Otkud im pravo tu informaciju tajiti od građana? I sad se normalno postavlja pitanje koje bi svako od nas koji je logičar postavio. Je li to zato što se radi o jednoj ogromnoj kompaniji koja bi mogla imati ozbiljne gubitke na tržištu u smislu vrijednosti njezine dionice? Jer mi možemo reći da Hrvatska je... mi možemo reći Hrvatska je malo tržište, znate, ali kad krene jedan takav skandal, jedna ogromna kampanija, kompanija tajla neke podatke koje su nekome od konzumenata nanijeli nepopravljivu štetu na zdravlje, onda se i konkurencija pobrine da to dođe tamo gdje treba doći i da to uzrokuje pad cijene dionica. Činjenica je da se ništa nije rasvijetlilo i druga je i zadnja činjenica koju želim naglasiti je i apelirati na sve građane, neka malo pogledaju, kako to sad polako odlazi. Nema više naslovnica, sve manje se o tome priča, za 2 dana se uopće više o tome neće pričati, vjerojatno će se krenuti s nekim nagodbama u tišini i to će se zataškati, to je sasvim sigurno. Da, i opet se vraćamo na ovaj bitni medijski pristup, ne samo za ovu temu, već za sve ostale. Svjedoci smo da baš eto u Hrvatskoj, da nije bilo medija, ne bi bilo ni otkrivanja jako puno raznih afera. Ništa se ne bi, bez medija se ništa ne bi otkrilo. Ja, da se mi razumijemo, ja uopće ne mislim da su mediji sad, ne znam što, pošteni, altruistični i da oni jako puno za dobrobit naroda istražuju. 99% toga je što nekome da, zato jer želi parcijalno imati neke koristi od toga što je nekom drugom nanio štetu. Ali i to je dobro ako je dao prave stvari. Dakle, ako sam ja ljut na Peru zbog nečega i dam istinu novinarima o Peri, odlično. Znači, nije bitan motiv, bitno je samo što u materijalima piše i je li to točno. Dakle, ako su mediji dobili o nekome iz bilo kojeg razloga inkriminirajuće podatke koji se mogu složiti u priču koja drži vodu, jako je važno da se to objavi bilo koji da je razlog. Jer kažem, s obzirom na krizu institucija koju mi imamo, na zakonsku regulativu gdje može Andrej Plenković stalno tumačiti jedno te isto, DORH je autonoman.
Pa kako si autonoman ako produženje ugovora o radu glavnog državnog odvjetnika ovisi o tvojoj saborskoj većini? Onda ne možeš biti autonoman. Jer po zakonu tvoja pozicija ovisi o premijerovoj parlamentarnoj većini. Onda naravno da si ovisan o volji te parlamentarne većine, odnosno o volji premijera koji kontrolira tu većinu. Dakle, to je priča. Nešto može izgledati da je tako, ali nije tako. Nije dobro, tako. Ali dalje imamo situaciju, potrajalo bi da sad mi nabrajamo sve silne afere i sva ona čuda što su se nama dogodila u zadnjih, pa ja bih rekao, par mjeseci. Ali dalje se ništa ne mijenja. Ko je onda tu kriv? Pa ako smo primijetili većina afera koju mi danas imamo, osim onih koji su pokrenuli hrvatski mediji, su pokrenuti preko zbog aktivnosti europskog tužiteljstva i europskih istražnih institucija, koje onda u suradnji sa hrvatskim medijima su pokrenule priče. To je naša realnost. Ja se ne sjećam priče. Recite mi vi jedan slučaj u kojem se na presici pojavio netko iz DORH-a i rekao, eto mi vam, dragi mediji, obavještavamo vas o novoj velikoj aferi. To nećete vidjeti. Ok, ajmo malo na ove gradske probleme. Imamo i tu podosta problema. Iza nas je sjednica Skupštine. Bilo je dosta zanimljivo, vatreno. Opet problemi oko proračuna, manjak. Da. Pa ja ne bih rekao čak da je bilo nešto posebno zanimljivo, jer ova vlast puni Skupštinu sa maltene isključivo tehničkim točkama. Vi ste imali obradu prve točke, a to je proračun, i onda do točke 30 se sve prošlo u roku od sat vremena. A proračun je bio nešto duže. Ono što je tu problematično je da se zapravo vrlo malo radi. Ideološki se provocira. Evo, ja sam neki dan objavio fotografiju koja zapravo pokazuje gdje smo mi danas. Ja sam u svibnju imao preskonferenciju na kojoj sam upozorio da ni ove godine u 9. mjesecu nećemo imati gotovu, završenu, obnovljenu školu Bukovac, koja je jako važna i prima jako puno djece. Gradonačelnik rekao da insinuiram, politiziram, provociram, da naravno da će biti. Ja sam pokazao skele i kamione i mješalice snimljeno prekjučer u Studenom. Dakle, ništa oni ne odrađuju u roku. Oni se bave opstruiranjem prometa, provociranjem sa roditelj 1, roditelj 2 umjesto ime oca i ime majke obrascima. Oni evo nisu u stanju, ja ne znam da li ste vi mediji uopće obavješteni, ove godine nema skijanja na Sljemenu. Palo je drvo još uvijek tamo stoji od one oluje, niti su raspisali natječaj, niti su reagirali, zatražili partnera čija ta žičara je, ko je to izgradio u četverosedežnicu, da dođu da vide može li se to popraviti, kada se može, u kojim rokovima, za koju cijenu. Oni uopće ne znaju, jednostavno ovu sezonu su prekrižili. To je nevjerojatno aljkava vlast koja, ja sam protiv toga da se ljude ad hominem lupa, a vi ste bili aktivisti, ne znate ništa. Ma možete biti aktivisti i možete biti izuzetno sposobni aktivisti. Znate, ima i sposobnih aktivista. Međutim, kod njih je problem to što imaju opće urušavanje. Njih ne vladaju situacijom, ne vladaju, jednostavno nisu sposobni. Pa čekajte, što je najbolje, nisu sposobni, oni su dobili vlast na temelju ideje da će potpuno promijeniti sustav Milana Bandića. A oni čak nisu sposobni bili niti u početku mandata realizirati tu volju građana koji su od njih očekivali da promijene sustav. A promjena sustava ne znači da si ti došao. Promjena sustava znači da si poskido recimo sve Bandićeve ravnatelje, dječjih vrtića i tako, da si promijenio na taj način sustav upravljanja gradom. Jer tko za mene upravlja gradom? Onaj ko upravlja dječjim vrtićem gdje mi ide dijete. Ne, baš me briga šta radi gradonačelnik. Meni je važno da je vrtić postavljen dobro, da je škola postavljena dobro, da čistoća funkcionira. Doveli su nekakve nevjerojatne kadrove, opet politički, dovedu čovjeka iz Osijeka da vodi gradsku čistoću, čovjek ništa ne radi, ništa ne zna. To je nevjerojatno.
Bandićeve, pola Bandićevih pročelnika je ostalo, pola zamjenika pročelnika je ostalo, svi ravnatelji dječjih vrtića su ostali, svi ravnatelji domova kultura su ostali. Dakle, oni ništa, čak ni sustav nisu uspjeli preuzeti, a kamoli ga promijeniti. Daleko smo još do lokalnih izbora, ima vremena za... Nema vremena, pa što ima... Šta ima? Ima godinu i nešto. Da. Godinu i nešto, a rezultata nemaju nikad. Slušamo stalno o tim nekim dugoročnim projektima ili možda tim nekim naslijeđenim koji su, ajde, sad nešto finalizirani. Da. Ali konkretno se ne možemo uhvatiti. Evo, ja se silno trudim mjesecima već, pa dati priliku, i mi mediji moramo imati takav stav, moramo dati priliku vidjeti što se zapravo mijenja. Ne mijenja se zapravo ništa, pa čak neke stvari gore. Svakodnevno smo zasipani sa pritužbama građana, doslovce u svakoj sferi. Pa ja im dajem prije. Najgore, evo, mislim, nećemo sad biti baš, moramo biti kritični i moramo uvijek biti u svojstvu oporbe, što je pa ja im... zdravo, ali možemo li reći, možemo li ih pohvaliti barem za nešto? Ne možemo ih puno hvaliti, ali možemo reći da koliko je meni poznato, ne kradu. Što ne znate, da, ne boli. Da. Dakle, to je, ajmo reći... To je ta promjena. To je nešto što bi mogli mm-hmm. reći. E sad, krade li se i dalje? Vjerojatno se krade. Gradonačelnik je objasnio da gradi nekakve sadi, nekakve drveće. Sadnica košta 500 eura. Mm-hmm. Ja sam siguran da on nije u talu za to, ali... je li sam pokraden, pa to ni ne razumije, to ćemo tek vidjeti. Činjenica je, ono što mi najviše se ljutimo, osim ideologije o kojoj ovaj put neću ni govoriti, jer svako ko prati moj rad i rad Domovinskog pokreta u Zagrebu zna koliko smo alergični na njihovo ideologiziranje, ali ono što je bitno za građane, a nije ideološke prirode, je to potpuno, potpuno sumanuto nesnalaženje sa gospodarenjem otpada. Mm-hmm. Profesor Slaven Dobrović, koji je izuzetno, koji je najstručnijim vjerojatno u Zagrebu oko toga, mm-hmm. im stalno daje prijedloge, daje rješenja. Zadnji put im je pokazivao PowerPoint prezentaciju kako bi on to riješio, koje ideje ima, koje lokacije za sortirnice, za reciklažna dvorišta, za kompostane, za rješenje Jakuševca. Oni čak što više, oni bi to i prihvatili. Ali oni uopće nemaju niti ljude, niti ideje, niti energije. To zahtijeva kompletno resetiranje sustava. Oni za to nemaju volje i snage. Gospodarenje otpadom je samo jedna stvar. Da. I vi ste dosta bili glasni oko toga. Što možemo očekivati onda, evo, do kraja godine? Mislim, vrijeme curi, kao što smo rekli, nema baš puno vremena. Možemo očekivati ono što oni rade, to je ta stabilizacija proračuna. To će oni raditi dalje, dakle, štedit će na svemu i svačemu, kupovat će tramvaje bez klime, stare 30 godina za koje misle da su stari 13 godina i otprilike vući će taj mandat do kraja, eventualno bacit će koju ideološku provokaciju i nadat će se... Ne, oni znaju da oni u Skupštini više nikad neće imati ovakvu većinu, oni znaju da u Skupštini uopće vjerojatno više neće imati većinu, ali će se nadati da će barem Tomašević ostati na još 4 godine, a znate i sami da su ovlasti gradonačelnika, odnosno župana, po našem zakonodavstvu ogromne. Biće to doista... Na koncu konca njima taj grad Zagreb nije ni toliko važan. One ko njih prati od inkubatora njihovoga, to je u civilnom društvu, zna da je njihova isključivo i njihova misija uvođenje ideološke diktature u Republiku Hrvatsku. Zagreb je bio predviđen kao probni poligon. U kojem smislu ideološke diktature? U smislu ovoga što dobivamo svakodnevno. U smislu promocije rodne ideologije, u smislu promocije, evo, ko je dobio nagradu za Zagrebčanku godine, žena koja je, ok, stvarno, meni je to strašno žao da je imala takav težak zdravstveni slučaj, ali koja je zapravo iskorištena za medijsku propagandu promocije feticida, gospođa koja je dobila nagradu grada Zagreba
za krasno vođenje bolnice zbog toga što je uvela u bolnicu pobačaje, je odstupila mjesec dana nakon dobivanja te nagrade zato što je katastrofalno vodila bolnicu. Dakle, njihova, i sad idu na promjene imena ulica, dakle, njihova ideja je ideološke provokacije, grupiranje i napad na Hrvatsku kako bi mogli provoditi tu svoju ideološku agendu u Ministarstvu zdravstva, pogotovo u Ministarstvu kulture, u Ministarstvu obrazovanja i slično. I to je njihova misija, a Zagreb im je trebao poslužiti kao političko-ideološki inkubator za napad na državu. Šta vi mislite napraviti po tom pitanju onda? Pa ja cijelo vrijeme govorio sam u kampanji koja je označena od vas medija kao pretjerana i kao nekorektna. Na kraju ispalo da smo i premalo govorili. Ti isti novinari koji su me optuživali da vodimo prebrutalnu kampanju u drugom krugu izbora za gradonačelnika, sada mi kažu pa bili ste još i blagi, puno je gore. Nastavit ćemo govoriti, ali mislim da su građani otprilike prepoznali i da su oni limitirani na svojih 8 do 9%, 8 do 10%, i da je to maksimum, a sa tim brojevima sasvim sigurno neće vladati Hrvatskom. Slijedi super, evo za kraj imamo još par minutica, super izborna godina. Što mi možemo očekivati od Domovinskog pokreta? Puno smo puta razgovarali o ovome, ali evo... Razne okolnosti nam svakodnevno upadaju u taj spektar pa nam nekako odvlači pažnju. Doista treba, nije vezano samo za Domovinski pokret, već i stranke, ciljano mobilizirati ljude da doista izađu na izbore. Pa svakako da ljude treba motivirati da izađu na izbore. Svakako da vlast konačno treba motivirati da postane demokratska, da prestanu maltretirati građane. Da se ne dozvoljava dopisno glasanje, da se ne dozvoljava online glasanje kad već u svim zemljama praktički je to dozvoljeno, to je isključivo razlog zašto HDZ postiže takve rezultate kakve postiže. Ali isključivo razlog zašto SDP postiže takve, i zato ni HDZ-u ni SDP-u nije stalo da se uvede, da se ljude maksimalno motivira, da im se olakša, nego ćete sve moguće začkoljice ćete napraviti da bi se opstruirao izlazak na izbore, da bi se ljude demotivirali. Jer ako znate da je toliko i toliko nezadovoljnih ljudi iz zemlje odselilo, da su ih zamijenili Pakistanci, Indijci i ostali Azijati, i koji nemaju još uvijek pravo glasa, a vjerojatno oni žele da uskoro i dobiju pravo glasa, onda na kraju krajeva ostaju samo oni koji su ili stari, nemoćni i bolesni, koji su sretni sa, vidjeli smo to na primjeru Bandića, sa 100 kuna dodatka, ili ostaju oni koji su na bilo koji način umreženi u strukturu HDZ-a ili SDP-a, koji isto ima svoju strukturu u pojedinim dijelovima Hrvatske. I onda, naravno, te dvije stranke će uvijek dobiti glasove, makoliko, recimo, HDZ trenutno iritirao građane ili koliko je SDP pokazao nemoći. Lijepo ste to sumirali. Da, dobro, to ćemo dati našim... Mi smo u svakom slučaju tu. Ja po prvi puta mogu zaista reći da uživam u poslu kojem radim, jer mogu stvarno govoriti ono što mislim i mogu govoriti samo istinu. Domovinski pokret nema nikakvu razloga lagati. Domovinski pokret nikome ništa nije kriv. Mi u nikakvim vlastima nismo bili. Mi nismo kao Mostovci 2 puta HDZ doveli na vlast. Mi, zamislite, Mostovci se usude nama reći da smo mi krivi za nešto što oni misle da ćemo mi u budućnosti napraviti. A to govore ljudi koji su 2 puta HDZ doveli na vlast. Dakle, mi imamo svoje politike, za te politike su vrlo dobro znane građani, za njih ćemo tražiti povjerenje i nadati se da ćemo postići što bolje rezultate kako bi barem nešto od tih politika mogli provesti i malo izliječiti ovo potpuno bolesno društvo. Da, treba nam svima malo više lijekova. Hvala vam najljepša. Hvala vama na pozivu i na krasnom razgovoru. Hvala još jednom. Svakako bit će prilike razgovarati o brojnim aktualnostima. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Vidimo se sutra ponovno u isto vrijeme. Do tada vam želim ugodan nastavak dana. Doviđenja.